U nedjelju 24. aprila 2016. godine svečano je otvorena gradska džamija u Konjicu. Svečanom otvorenju prisustvovali su zvaničnici islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, veliki broj zvanica s državnog, federalnog, kantonalnog i općinskog nivoa vlasti, kao i predstavnici kulturnog i vjerskog života iz Bosne i Hercegovine i nekoliko hiljada vjernika iz cijele zemlje. Draga braćo, ovo je zaista svečani trenutak za ovaj medžlis i za ovaj grad kada otvaramo ovu našu ljepoticu, našu gradsku džamiju, jer džamije su odgajatelji naše duše, a duša je ono što je najvrijednije u čovjeku. Ova džamija će, ako Bog da, biti promotor vjere u Boga, promotor dobra, lijepoga morala, optimizma, suživota, duševne snage, nauke, čistoće i svega onoga što čini naše društvo i plemenitim i kvalitetnim. Džamije možemo ukrasiti i lijepom levhom, i lijepim tepihom, lijepom kupolom, pratećim prostorima, ali najljepši ukras džamije su džematlije. I molim uzvišenog Allaha da ova ljepotica do sudnjega dana bude ukrašena najljepšim ukrasom, a to su oni za koje je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao da će biti u hladu arša onda kada drugoga hlada ne bude bilo. Danas ovoliki ovaj vjerujući svijet koji je došao u Konjic, iz Konjica i svih krajeva velikoga Konjica, jer Konjic je pregolen. To je najveća opština u državi Bosni i Hercegovini. Ogromni naš medžlis, ogromni prostor sa ogromnim brojem džemata, sa velikim brojem imama. Te naše džemate na periferiji Konjica također moramo sačuvati. Moramo sačuvati tih svih 45 mihraba na svim dijelovima Konjičke opštine. Ne smijemo zaboraviti ni jedan naš džemat tamo koji je. Sa izgradnjom ovoga džemata ovdje, gradskog džemata u Konjicu, obavezujemo se da ćemo čuvati i Djeliniće, i Dubočane, i Grušću, i Jasenik, i sve druge dijelove, i Studenčicu naravno. Ogromnog Konjica i važnog Konjica, važne poveznice na muftijstvu mostarskom i važne poveznice i važne raskrsnice za državu Bosnu i Hercegovinu. I posebna zahvala vama koje zovemo običnim narodom. A vi ste stvari naš najvažniji dio naše zajednice i najvažniji dio ovog društva. Ali ne znam iz kojih razloga zovu vaš obični, valjda zato što ne nosite nijednu od funkcija. A podržavate redovno sve nas i naše aktivnosti, svejedno radilo se o islamskoj zajednici ili se radilo o kažemo drugim akterima ovog društva. Hvala vam zato što i bez dnevnica, za razliku od mnogih nas, dolazite na sve ove naše jubileje i svečanosti i trošite i svoju odjeću i obuću
i ne očekujete za to ni od koga ništa. Molim Allah da vas toplo nagradi. Ali poruka svim onim koji obnašaju bilo koju funkciju u ovoj državi jeste sljedeća. Svi sistemi koji su oduzimali, pljačkali, uništavali, uzurpirali vakfe su iza nas, su propali, a vakufi su opstali. Opstao je i Gazi Usrebek, opstao je i Gazi Isabek, opstao je i Ferhat Paša u Banja Luci, onoga ponovo se budi, i Ferhat Beg u Tešnju, i Karađoz Beg u Mostaru, zahvaljujući muftijstvu mostarskom i Medžesu. Evo danas otvaramo i džamiju u Nevesinju. Opstali su i bude se svi vakifi, a svi sistemi koji su sve učinili da ti vakufi i ta imena nestanu su propali i iza nas. Ovo je dobra pouka kako vlastima, tako i nama pojedincima, jer imate i pojedinaca koji uzurpiraju ili i bez zakona vakufe, da je vakuf trajno dobro. Zašto? Zato što je Allah obećao, zato što je njegov poslanik a.s. obećao da će biti trajno dobro. Ne može ga ljudska ruka uništiti. Ne možete spomena velika imena uništiti. Ovo je dakle sada centar Konjica. Centar vjerski, kulturni, ali i duhovni, što je najbitnije. Duhovni centar iz kojeg će se na sve strane osvjetljavati i širiti nur dobra, nur vjere, nur kulture, nur međusobnog uvažavanja, poštivanja, potpomaganja. Zašto? Pa ako je čovjek vjerski ispravan, on je i društveno ispravan. Ako je čovjek vjerski dobar, on je dobar i sa drugima. Kaže Muhammed a.s. Innama bu'istu li'utammima mekarim al-ahlak. Poslan sam da usavršim plemenite čudi kod ljudi. Dakle, to je svrha poslanstva, odnosno to je svrha Islama, da nas uči međusobnoj ljubavi, međusobnom poštivanju, međusobnom potpomaganju. A pravilo je, kako želiš da se prema tebi postupa, tako i ti moraš prema drugima. I upravo ova džamija poziva u takvo društvo, u društvo pravednosti, u društvo uvažavanja jedni drugi, u društvo pozivanja i upozorava na odgovornost za nepravdu prema drugima. Ova gradska džamija, kada je u pitanju molitveni prostor, ima dimenzije 20 puta 20 metara sa velikom mahvilom i u donjem spratu također isti takav kapacitet 400 kvadrata za prijem samih klanjača. Pored toga tu su konferencijska sala, biblioteka, popratni sadržaj za omladinu, jedan prostor za kafe, rekreaciju, druženje. Tu su mektebi za polaznike mekteba gradske džamije u Konjicu i druge prateći objekti za mualime, imama i održavatelje samoga objekta. Negdje oko 1600 metara kvadratnih je upotrebljivi prostor koji je ovdje sagrađen i potpuno završen. Dakle, mi dočekujemo današnji dan zaista sa savršenim radovima. Ostalo nam je nešto ovdje još oko ove fontane. Malo nas je i vrijeme spriječilo u tome, ako boja, to je nekoliko dana. Dakle, objekat je u potpunosti završen. Nakon obraćanja i prigodnih govora upriličena je predaja ključeva i svečano otvaranje džamije. Čast svečanog otvaranja džamije pripala je predstavniku donatora iz Kuvajta, doktoru Muhamedu Ismailu El Ensariju i predstavniku Vakifa iz Konjica, gospodinu Enveru Bećireviću. Podsjećamo, kamen temeljac za gradsku džamiju u Konjicu postavljen je 2007. godine, a izgradnja je počela 2009. Građena je prilozima vjernika, građana i firmi iz Konjica, a veliku podršku u izgradnji pružio je i Centar za međucivilizacijski dijalog iz Kuvajta, koji je donirao 870.000 maraka. Pogled svoj sakrivaš. Nijedan događaj iza rata nije privukao tako veliki broj muslimana u Nevesinje, poput svečanog otvaranja obnovljene Careve džamije u središtu Nevesinske čaršije, u kojoj je nakon 24 godine, odnosno 8780 dana, 24. aprila 2016. ponovo proučen ezan i klanjan namaz u džematu. Careva džamija je najstariji i najprostraniji islamski sakralni objekat koji je za turske uprave podignut na području Hercegovine.
Izgrađena je na ime sultana Bajazida prije 1512. godine. Mjesto i ostaci graditeljske cijeline Careve džamije 2005. godine proglašeni su nacionalnim spomenikom Bosne i Hercegovine. Zajedno sa hadžijskom sofom i objektom Gasulhane minirana je u potpunosti i srušena 1992. godine. Cijenim da je današnji dan u Nevesinju jedna prekretnica, historijska prekretnica u izgradnji, u cijelini života u Nevesinju i u Hercegovini u cijelini. Ono na čemu proteklih godina strpljivo, polako, ali u povjerenju i s povjerenjem i vjerom u dragoga Boga i vjerom u čovjeka radimo sa poštovanim kolegom, našim prijateljem, vladikom Zahumsko-hercegovačkim i primorskim gospodinom Grigorijem. Poštovani vladiko, hvala vam što danas dijelite našu radost s nama u Nevesinju. Zajednički dijelimo danas radost ovoga dana u Nevesinju. Zajednički pratimo jedan ponovni tok izgradnje života, izgradnje povjerenja, izgradnje mira, izgradnje kulture, izgradnje uzajamnog razumijevanja i poštovanja svih ovih godina ovdje u ovoj regiji na dobrobit bošnjačkog, srpskog naroda ovdje u ovome kraju. Naroda koji su upućeni jedan na drugi, naravno i hrvatskoga naroda ovdje u regiji Hercegovačkoj. Ovdje svaki od ova tri naroda ima svoje mjesto, ima svoju historiju, ima svoju kulturu, ima svoju duhovnost, ima svoj jezik, ima svoj zavičaj, ima svoju domovinu, ima svoje mjesto. To kroz historiju smo potvrđivali i zajednički gradili, zajednički izgrađivali, zajednički živjeli. Ovaj današnji dan svjedočanstvo je tome. Poštovani muslimani, sjećam se danas nečega što mi se dogodilo kad sam bio u Jugoslovenskoj narodnoj armiji. Imao sam raspravu sa jednim kapetanom, nešto oko ateizma i teizma, vjere i nevjere, a onda je on u nekoj ljutini, valjda što je malo bio slabiji u tom dijalogu, rekao da bi najradije porušio sve crkve i džamije. A ja sam mu rekao, to se dobro sjećam, da to neće moći. Pa i kad porušite, rekoh mu, ne možete uništiti taj temelj. A on kaže, zašto? Iskopaću ga. Ne može, kažem, druže kapetane, zato što je to temelj vjere. I ono što je na temelju vjere izgrađeno ne može se uništiti. Tako je i vas danas dovela vjera. Tako je nekada davno vaše pretke vjera naučila da izgrade ovu džamiju. I tako ste vi danas pokazali da ste dostojni potomci svojih predaka obnovom ove džamije. To jest da ste na istom temelju na kome su oni nekada bili. I to je velika tajna vjere. To je najveća moć vjere. Zato je to temelj koji se ne može uništiti. I zbog toga je istinita riječ koju je rekao muftija, da ako gradimo na tom temelju i ako gradimo dobro, i ako gradimo nadu, i ako gradimo povjerenje, onda nećemo biti uništeni ni mi, niti išta naše. I ako bude, ne daj Bože, uništeno ili uništavano, kao što ljudi čine, obnovit će se kao što se sve obnavlja u proljeće. Malo je zahladnilo danas, ali vjerujem da su vaša srca otoplila
zbog toga što imate pred sobom obnovljenu bogomolju. Vjerujem da su vaša srca otoplila zbog svake riječi koju ste danas ovdje čuli i koju ćete čuti, naročito zbog molitve, jer molitva i jeste to i zato da otopli naša srca. Zato vas pozdravljam, onoliko koliko god ima topline u našim srcima, toliko će lakše izaći iz nas cvijet i plodovi dobra. Neka je svima vama na radost, na sreću, Božji blagoslov ovaj današnji dan i da i ovdje i na bilo kom mjestu u Hercegovini koga god sretnete od pravoslavnih i koga god mi sretnemo od vas, imamo prije svega na umu taj temelj vjere. A onda da na tom temelju zidamo i gradimo samo ono što je dobro. Amin, Bože daj. Ali isto kao što smo obnovili džamiju ovdje u Nevesinju i ponovo je uzdigli, željeli bismo i voljeli da se i vi, Nevesinci, i ostali Bošnjaci koji su uslijed ratnih dejstava morali napustiti ove prostore, da se vratite na svoju rodnu grudu, da se vratite na svoj toprak. Ovo je i vaše, ovo je i vaše. Jedino kako ćete sačuvati svoju zemlju jeste upravo ta briga i fizički dolazak i život na ovoj zemlji. Opština Nevesinja se opredijelila još od ranije, posle rata, da pokuša da pomogne da se vrate svi oni ljudi koji su na nesreću prognani s ovih prostora, da se vrate povratnici na svoja imanja, da žive skupa, da zajednički gradimo suživot kao što smo gradili i mnogo ranije. Nadam se da smo to uspjela i ovaj sadržaj izgradnja Careve džamije sigurno će doprinijeti tome. Opština Nevesinje će istovremeno sa infrastrukturom u povratničkim selima, tamo gdje žive Bošnjaci, Hrvati, pokušati da još sa infrastrukturom pomogne da se na neki način vrati suživot i da se širimo dalje ljubav, toleranciju, razum. U znak trajnog sjećanja na svečano otvaranje Careve džamije za doprinos međucivilizacijskom razumijevanju i saradnji, potpredsjednik Sabora Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini i predsjednik Medžlisa Islamske zajednice Mostar, Ramiz Jelovac, uručio je prigodne zahvalnice porodicama donatora, dok je mostarski muftija Salem Efendija Dedović istu tu zahvalnicu, umjetnički rad slikara Avdije Ćorića sa motivima Careve džamije, uručio episkopu Zahumsko-hercegovačkom i primorskom gospodinu Grigoriju.